Kur'an 101. glava, Al-Karija, smak svijeta, Meka 11. ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. Smak svijeta, šta je smak svijeta? I šta ti znaš o smaku svijeta? Toga dana će ljudi biti kao leptiri raštrkani, a planine kao šarena vuna iščupana. Onaj u koga njegova djela budu teška, ugodno životu će živjeti. A onaj u koga njegova djela budu lahka, boravište će mu bezdan biti. A znaš li ti šta će to biti? Vatra užarena.